Kako se spavalo? Loše. Nije, mislim, dobro je. Samo smo već ujutro imali neke obaveze, pa se morao dići malo ranije nego što bi želio, ali neću se žaliti, iako sad upravo jesam. Cijela Hrvatska i cijeli mamo, slavili smo do dugo u noć, ti si slavio The Office. Da, kao klasika isto koji je na Dori. Jel te to opušta? Šta te najviše opušta? The Office. Da se to. Pa nisam neki ono sad pretjerani partijaner, pa sam otišao doma spavati. Jesi li dobio neku posebnu čestitku nakon kolege, obitelji, prijatelja? Pa od mame, tate, brata, to su uvijek najdraže čestitke i od općenito bližnjih i to, tako da to su. Jedan od najboljih trenutaka sinoć je bio kad ti kažeš Europe Dance with me, kad smo vidjeli smo ona svjetla u dvorani, kad počnu plesati s tobom, kakav je osjećaj bio to glas pozornici? To je najbolji dio osjećaj cijelog performansa u biti bio jer smo krenuti leđima kameri i onda nisam ja niš mislio, samo sam, aha, tu dolazi kamer, moraš ga pratiti, kad smo se mi okrenuli, kad sam vidio ono, sam tako da to je bio definitivno najbolji moment, mislim da se to vidjelo i na kameri, na televiziji. Baš kad smo došli u Green Room sam pitao Elizabetu i Krešu kao da li se to uopće vidjelo na kameri, kad su rekli da sam bio, imamo ga. Komentari su po društvenim mrežama poslije svi odmah bili to isticali kao isto najbolji moment večeri i u press centru mi smo novinari ono bili oduševljeni, svi su ono plesali ono bez obzira su iz Grčke, Srbije, ne znam, Portugala. Mm. Dakle, ima konsenzus vlada ono da svi kažu da je tvoja pjesma vjerojatno i najbolja bila sinoć. Pa da, to mi je drago naravno čuti. Vidjet ćemo kako će biti sutra drugo polufinale, kako će se druge zemlje predstaviti, kakav će njihov show biti i onda ćemo znati da li ćemo se veseliti ili ćemo se brinuti ili šta ćemo raditi, tako da korak po korak, ali osjetio sam ja da je vladalo nešto lijepo za našu stranu, tako da. Samo još jedno pitanje, šta kažeš za irsku predstavnicu ili predstavnike, ne znam sam kako bi oslovio, dosta se pričalo o tom nastupu. Da, pa nastup izgleda skupo i profesionalno, nije moj cup of tea kako kažu, ali eto, prošlo je, znači ljudima se svidjelo. Imaš li nekog posebnog favorita za sutra? Italija. Italija i... da, Italija. Koliko ti je drago evo da je cijela nacija, što se stvarno događa u rijetkim trenucima, pogotovo u sportu, u kolektivnoj euforiji, rijetko se događa u Hrvatskoj da su svi složni oko nečega, sada su svi složni da bi ti mogao i tekako dobro proći u finalu, da ne kažem, pobijediti. Već držim ruke ko političar. pa... Postignut je dogovor. Da, ne, fantastičan osjećaj koji dalje ne mogu vjerovati da se događa i pokušavam kako bi to rekao, vidim neke snimke i vjerujem si, pa dobro, to je možda izolirani slučaj, pa vidiš drugu, pa treću, pa četvrtu, ne smiješ, pa dobro, vidiš koliko ih izoliranih ima. Pisalo je u Rijeci po trubi za pobjedu i ne znam ja šta, i fascinantno, ne mislim, nikad mi nismo toliko pratili Eurosong, tako da ne znam šta da kažem, sretan sam. Ponosan sam i jučer sam baš isto razmišljao, baš na pozornici mi je bio trenutak, onaj jedan trenutak, sjećam ga se kad sam morao gledati ravno u kameru, da sam si bio, znaš koliko te sad ljudi gleda, kao iz Hrvatske, koliko navija, pa sam tako da, da. Već se polako i organizira doček. Polako. Da. Marko, odmori, hvala. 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 Hvala.